jednom tu proći. Idemo vidjeti mogu li izdržati. Dakle, sljedeći put kada prođu ovdje ova šestorica ili netko drugi, onda je to pobjednik, ali čekamo da prođe prvi puta i glavna skupina ovdje. Čekamo glavnu grupu, 152 biciklista su u glavnoj grupi. Ide pratnja koja nam najavljuje da se nešto veliko iza brda valja. Možda će i ova šestorica uspjeti ostvariti prednost, sačuvati pobjedu, ali da vidimo mi glavnu grupu koja juri prema nama, prema Cidorovini, pozdravite Šibenčani! Forza Jabuka!